watching you, flying with you, without fear, above all, define every strong wind, every rolling storm. My seagull, rolling storm in all its fury, or boiling from the sea, as the master of it all, you are crying out to me, down to me. When the sun always on earth shines, and everything in your sky and the sea only smiles. My seagull, only smiles while winds take you home. During storm or sunshine, you make fun, enjoy the sound by the sea all alone, while the sun smiles heavily. I'm listening to your cry, ain't it lovely, oh so lovely, my seagull. Evo, uz ove prekrasne kadrove upoznali ste, dakle, i premjerno vidjeli pjesmu Moj galebe na engleskom verziju Lea Pavele. Leo, ovo dobro izgleda za neku turističku promidžbu Jadrana. Vidim da ste bili svagdje pomalo. Tako je to i osmišljeno. Treba posebno napomenuti da je turistička zajednica Hrvatske i turistička zajednica grada Opatije, grad Opatija i turistička zajednica grada Malog Lošinja, oni su stali iza ovoga projekta, a osmislili smo projekt tako da grad Opatija ipak bude nekako domaćin ovoga projekta, tako da najviše ima Opatije, što je i logično jer Opatija je ipak festivalski grad. Opatija je grad gdje se rodila i Dora i Porin, gdje svi mi želimo da se ponovno vrati jedan jaki festival kao što je Opatijski festival bio. I tako da ono što mi je iznenađujuće bilo, gospodin Muzur i gospođa Jasna iz turističke zajednice, oni su iste sekunde odmah bili za projekt. Znači oni čim su to čuli i vidjeli još nije bilo sve dorađeno i bilo gotovo kako treba. Njima se to odmah sviđalo, stvarno vidi se da su odlični po pitanju prepoznavanja nekakvih stvari i davali su također normalne smjernice, jednostavno s njima je bilo super za raditi. Tako da evo, nije ni čudo da Opatija u biti ide dobro naprijed kad su takvi ljudi gore. A ono što je bitno, od Hrvatske turističke zajednice smo dobili jako puno kadrova i od tvrtke Medvid iz Pule, Irsarta tu iz Kastva, od našeg dijela, tako da puno njihovih lijepih kadrova smo u biti spojili zajedno sa ovim kadrovima turističke zajednice Hrvatske i dobili jedan spot pomoću kojega će se jedan dio Hrvatske, dakle ovaj dio sjevernog hrvatskog Jadrana, predstavljati također i vani i sve turističke zajednice ovog dijela, u biti cijele Hrvatske, to će dobiti na poklon. Nešto više će se još čuti o tom spotu, će tek kasnije krenuti neka malo jača promidžba. A dakle, samo me još za kraj zanima zašto si u biti to napravio, koji je onaj neki poticaj bio iz tebe koji te, dakle, eksponirao sad na drugačiji način
kao jednog glazbenika. Da, pa evo vratit ću se opet nazad na ono mjesto dok sam radio kao voditelj upravo u emisiji koja je imala hrvatsku glazbu. Mi u Hrvatskoj imamo jako puno dobrih glazbenika koji definitivno kada bi samo probali prevesti svoje pjesme na engleski jezik, mislim da bi imali odličnu prođu. Niko nije pokušao do sada Moj galebe prevesti na engleski, otpjevati na engleski. Mi smo se čuli sa obitelji Runjić i prije 20 godina oni su probali, došli su do prvog refrena i odustali. Jednostavno su, za to ipak treba čovjek imati nekako malo hrabrost za probati, jer gledajte, velikom dijelu ljudi definitivno se ovo neće sviđati, nego će se sviđati naravno verzija od Olivera Dragojevića na hrvatskom jeziku, što naravno i meni i pretpostavljam i tebi i svima se upravo sviđa ta verzija najviše. To je znači normalno, ali ovo je više rađeno za strano tržište i nije u biti rađeno, čak su i sociolozi i psiholozi rekli da se hrvatskim građanima neće sviđati dakle ova pjesma i da će im se naravno puno više sviđati galeb, normalni naš galeb na hrvatskom jeziku, što definitivno vjerujemo da je to tako, ne? Ali niti oni nisu baš bili ciljena skupina, tako da ovo je sad fora da prvo to predstavimo doma, a onda ćemo to probati izbaciti vani. Tako da ne očekujemo da će se građanima sviđati, ko kaže da mu se ne sviđa, mi ga razumijemo. Tako da jednako tako je bilo i meni kad sam prvi put u biti čuo kako sve to skupa zvuči. Još posebno meni bi draže bilo da je to pjevao neko drugi. Iskreno. Da, sad si se u to pustio, sad je to tu i sad moraš se s tim nositi. Ja ti želim puno uspjeha u promidžbi, dakle u daljem radu. Ko zna, možda te odvede ovaj projekat u neke glazbene vode dalje. Moraš ti se ovdje zahvaliti, kao što sam rekla, zaželjeti sve najbolje idućoj godini. Hvala tebi, kanalu RI i svima sretan Božić i Nova godina. A mi ćemo se nakon jednog kratkog PPA vratiti u studiju.